Dragi moji, dobar dan ili dobro jutro, 9 sati. Može se reći da još jutro. Evo nas malo šetnji prirodom. Ovi vidite uski brdsko-planinski putevi mali. Priroda prelijepo je. A sad kad smo već tu došli, vidite ovu malu borovu šumu. Pogledajte ove borove koliko su visoke. Sad kad smo došli do tih borova, borove šume, reći ću vam nešto zanimljivo što sam davno pročitao. Boravak u borovoj šumi, znači borova šuma vam podiže imunitet. Kad biste svaki dan mogli biti po sat vremena najmanje u borovoj šumi, vaše zdravlje, odnosno imunitet bi bio bolji. To je sigurno. Ne znam, ali ste čuli ikada da postoji sirup od borovi iglica. Ima recept za to. Ja nisam nikad pravio. Znači, za taj sirup. I on je također dobar za čovjekovo zdravlje, jel? Dobra prevencija, isto tako, za imunitet i tako dalje. Vi vjerovatno stariji možda znate kako su vaše bake, naše prabake, puno pravile, znači, ti domaći proizvoda, jel? Sirupa i ostalo i slično. Zato što su znali, to se danas dosta izgubilo i gubi se, oni su znali prije, prenosilo se s koljena na koljeno, ti preci naši i njihovi od baka, naši djedova su prenosili, znači, s koljena na koljeno, jel? Te metode prevencije, neka liječenja koliko su mogli. Sad zamislite, prije 200, 300, 400 godina nije bilo moderne medicine kao danas. Pa su ljudi ovisili da si sami pomažu kad su bolesni, da se liječe ili da se prevenire, jel? Da rade prevenciju. I tako. Kako sam rekao, danas to sve gubi. Moderna su vremena, jel? Moderna tehnologija i tako. A sad ne znam, kad smo tim nekim metodama prevencije i liječenja, sjećate se Željka Molnara, onog pokojnog putopisca, pustolova. I one njegove popularne emisije Noćna mora. Ja se sjećam jedne emisije, a vjerovatno i vi ako ste gledali. Kad je bio onim svojim putovanjima kroz Južnu Ameriku, tako je on pričao, ja ga citiram, što je on rekao, to dobro znam. Bio je tamo i tamo u nekoj prašumi dobio nekog parazita. Parazit mu je napao pluća i tu se teško razbolio. Mislim da je pričao, rekao da se vratio u Zagreb, došao doktorima i oni su mu rekli da mu nema pomoći. Da je to teške posljedice ostavilo i ko zna koliko će živjeti. I pazite, on se vratio u Južnu Ameriku i tamo neko pleme vratio se koje je već bio posjetio. Vratio se to pleme i plemenski vrat ga je jako dobro zaliječio, znači, nekim tam pripravcima od trava. Znači, nije ga potpuno izliječio, ali ga je zaliječio, eto, znate. Željko Molnar je, mislim, doživio 70 godina. Umro je 2013. Ipak mu je ostavilo posljedice. To sve, ali ovaj mu je pomogao. I sjećate se Željko Molnar kako je u emisijama teško disao.
To ste mogli zamijetiti. I uvijek je onako bio zadihan, kašljavo i tako. Nije to od cigareta, nego od tog parazita, to je priča, ti što su mu napali pluća. Eto. Pravi gledatelji, znači glavni dio ovog videa je borova šuma, ali smo se dotakli Željka Molnara i tih alternativnih metoda, jel, kako su ljudi nekad prevenirali, jel, liječili i tako. Ništa, eto, rešite nam vi nešto o tome, borovoj šumi. Da li boravite u borovoj šumi ili nekoj drugoj, jel, često. I da li vam to pomaže? Ben pomaže. Ništa, lajkajte video, komentirajte, pretplatite se na kanal. A mi smo evo u potrazi za nekim novim zanimljivostima. Lijep pozdrav!